Trg bana Josipa Jelačića i ulica Hrvatskih velikana u Pakracu danas na ponos svih Pakračana izgledaju ovako. Stanovnici zadovoljni. Napokon imate možda trg kakav i zaslužuje. Je, sad smo grad, kakav treba biti, ali jesmo. Ja moram reći stvarno, nama je tu jako lijepo i evo, imamo dvoje djece, jedno na putu. Tu planiramo ostati i sretni smo stvarno sa svima. Zahvaljujući EU projektu, urbanističko-arhitektonsko rješenje središnjeg gradskog trga, glavni trg i pješačka ulica, koji je financiran iz programa ruralnog razvoja, centar grada dobio je potpuno novu vizuru. Glavni trg i šetnica početkom lipnja prošli su i tehnički pregled, a građanima odmah postali omiljeno mjesto okupljanja. Natječaj iz EU fondova gdje vrijedan je oko 8,5 miliona kuna cijeli projekat i Pakrac je postao malo urbano središte na taj način gdje smo pokušali ga, ovo je ipak stara jezgra grada pod zaštitom je kulturne, ministarstva kulture, gdje smo pokušali nekako to novo urbano, ali ipak sa nekakvim štihom urediti. Mislim, evo, meni izgleda jako lijepo i drago mi je da su i sugrađani zadovoljni. Završetak radova svi su jedva dočekali i zato što je Pakrac duže vrijeme zbog ovog, ali jednog drugog bitnog projekta, velikim dijelom bio gradilište. Paralelno sa obnovom, odnosno cijelom rekonstrukcijom ovog trga, ovdje se radila i aglomeracija, dakle nova mreža vode, kanalizacije i tako dalje, tako da smo dobro iskoristili i tu priliku i dugo je to naravno zbog svega toga, zbog svih tih radova koji su veliki, zahtjevni i trajalo. Gradu koji je u Domovinskom ratu pretrpio ogromnu štetu, svaki projekt koji mijenja izgled, ističe gradonačelnica, od velike je važnosti. Mi smo uspjeli 28 više stambenih zgrada energetski obnoviti. To za Pakrac je imalo nekoliko značenja, s obzirom da su to sve zgrade koje su još uvijek imale ožiljke iz Domovinskog rata. I dok s jedne strane još uvijek traje brisanje tih ožiljaka, s druge strane napori se ulažu i u to da se žrtva koju je podnio ovaj grad nikada ne zaboravi. Na trgu je zato izgrađeno i novo spomen obilježje hrvatskim braniteljima. To je isto nešto što smo htjeli napraviti. Tu velika je pomoć došla od vlade, posebno iz Ministarstva hrvatskih branitelja i ministra Medveda i uspjeli smo napraviti spomen obilježje svim poginulima na području grada Pakraca, jer to sigurno i oni, ali prvenstveno njihove obitelji, zaslužuju Pakracu. O tome koliko se Pakrac mijenja, najbolje govore ovi prizori.